B-Sides je konferencija, dakle to je dio jednog globalnog brenda koji omogućava da bilo koji grad zapravo na svijetu može organizirati pod njihovim brendom konferenciju u području informacijske sigurnosti. Vrlo često vežemo taj pojam uz pojam sigurnosti na internet, ali to je samo jedan dio informacijske sigurnosti. Dakle, osim sigurnosti na internetu imamo sigurnost fizičkih podataka, neovlaštenih probaja u sustav koji mogu biti online ili offline itd. Tako da cilj konferencije je okupiti stručnjake iz tog područja i sve zainteresirane koji žele razmijeniti znanja iz tog područja. Područje koje ekspandira u sve veće i složenije sustave i podsustave u kojima je kretanje sve češće opasno, osim pod uvjetom da pojedinac raspolaže najsnažnijim oružjem, a to je znanje. No ono je kod prosječnog računalnog znalca prosječno, a kod običnih građana još slabije, pa malobrojni stručnjaci za sigurnost imaju dosta posla u razvijanju sigurnosnih sustava. Što se tiče stručnjaka koji se bave sa informacijskom sigurnošću u Hrvatskoj je, ja mislim, negdje oko 600-700 ljudi ukupno, dakle u cijeloj Hrvatskoj. Dakle, manji broj stručnjaka, ali izuzetno kvalitetnih. Samim time malo možda i kaskamo što se tiče nekakvih trendova koliko zapravo tih stručnjaka imamo, ali ove koje imamo su stvarno, ono što se kaže, top of the notch. Najizloženiji prevarama i krađama građani su minimalnih računalnih znanja, a takvih je najviše. Oni jesu ujedno i najizloženiji zato što vjerojatno su najneosvješteniji što se sve može dogoditi. Nekad je to dobro, a nekad i nije baš dobro zato što nekakvi aktori koji ih možda eventualno promatraju mogu im ukrasti nekakve informacije koje oni ni ne znaju da imaju ili ne znaju da su vrijedne itd. Tako da mislim da je generalno ta neosvještenost najveći neprijatelj sviju, pa tako i zapravo najizloženije grupe ljudi koji zapravo ni ne znaju šta, s čime sve, kakvim informacijama upravljaju. Dobro je dakle educirati se, možda ne na razini kakva je ova konferencija za napredne, na kojoj su običnim ljudima obrađivani prilično nerazumljivi pojmovi poput obrnutog inženjerstva, istraživanja zlonamjernog softvera ili tehnika biometrijskog zaobilaženja. Za obične, nazovi korisnike interneta, bit će dovoljno poslušati neku edukaciju, a u gradu koji prednjači s tim znanjima, znanje se, kažu, i šera. Sami mi održavamo nekoliko meetupa, dakle, kroz cijelu godinu na kojima se može uvijek naći neka tema vezano i uz ovog područja i generalno uz tehničku pismenost, zapravo informatičku pismenost na internetu, za računalom, u nekakvom radu sa drugim informacijama i sa trećim osobama itd. Kako je Osijek jedan od vodećih IT gradova, bilo bi logično da Osječani po ovim pitanjima znaju više od drugih, a da bi se to postizalo, poželjno je upravo realizirati što više edukativnih sadržaja za građane svih dobi, složili su se okupljeni developeri, sistemski inženjeri i drugi IT-ovci.